Poštovani slušatelji Radio Marije, u prošloj našoj emisiji U ime naroda bila je riječ o tome što se događalo u i oko Franjevačkog samostana u Kreševu neposredno poslije Drugog svjetskog rata, a tiče se njegovih stanara. Tada smo također najavili da će se i u sljedećoj emisiji nastaviti govoriti o tome, pa ćemo danas govoriti o događanjima u Kreševskom samostanu iz 50-ih, odnosno 60-ih godina prošlog stoljeća. Ja sam fra Marijan Karaula i najsrdačnije vas sve pozdravljam. Savjet za narodno zdravlje i socijalnu politiku Narodne Republike Bosne i Hercegovine otvorio je 1955. u oduzetim prostorijama samostana Dom za mušku mladež s posebnim potrebama mentalno invalidnih osoba. Zvao se tako, iako je u njemu od vremena do vremena bilo i ženskih osoba i djece svih dobnih uzrasta. Za upravnika doma postavljen je gospodin Enver Zupčević, koji je već godinu dana sa suprugom, učiteljicom u osnovnoj školi u Kreševu, i dvoje malodobne djece stanovao u samostanu, odnosno u domu. Upravitelj Zupčević je, u maniru onih koji su ga postavili na tu službu, tijekom 1955. godine, svojevoljno izvršio još neke radove i izmjene na samostanskim zgradama i zemljištu. Fratrima je rečeno da ovi radovi neće ići na teret samostana. Doista mukotrpno je i dugo, blizu 2 godine, trajao dogovor oko potpisivanja međusobnog ugovora. Savjet je, istina, još u svibnju te godine jednostrano izradio ugovor i predao ga upravi samostana da ga potpiše, ali su provincijalat i uprava samostana odbili potpisati ovakav, po njihovom mišljenju, nepravedan ugovor. Zapravo, kako su kazali, monstrum od ugovora. Prema tom ugovoru, naime, Savjet bi na ime zakupnine za samostan, gospodarske zgrade i zemljište mjesečno plaćao iznos od svega 30.000 dinara. K tomu, ovaj bi se iznos zakupnine odbijao od sume koju su Franjevci trebali platiti za popravak oštećenog samostana, a plaćale bi sve dok se ovaj uloženi iznos investicija ne podmiri, što bi potrajalo barem 15 godina. Potpisivanje ugovora bio je jedini razlog da je 2. listopada 1956. u samostanu Kreševu došao iz Sarajeva gospodin Nemanja Vlatković, predsjednik Savjeta za socijalnu politiku. Pratio ga je sekretar Savjeta, a njima su se u Kreševu pridružili predsjednik mjesnog narodnog odbora Ivica Momčinović, direktor Barita Zio Rapić i sekretar Čelika Stipo Jurišić. Toga su dana oni u samostanu održali sastanak s upravom samostana koju je predvodio fra Bono Ostojić. Trebali su pregovarati o dodjeljivanju još nekih prostorija Franjevcima i o visini zakupnine. Uprava je samostana tražila za fratre 4 sobe, a Savjet je, da tako kažem, nudio i davao 2. I to uz uvjet ako sjednica Savjeta u Sarajevu i to odobri. Budući da do sporazuma o raspodjeli prostorija nije došlo, na tom se sastanku nije ni razgovaralo o visini zakupnine. Na polasku iz samostana gospodin Vlatković je fratrima rekao da se predomisle i da mu za nekoliko dana jave svoje mišljenje. Oni su to uskoro i učinili. Fra Bono Ostojić i gvardijan samostana fra Kruno Misilo
posjetili su osobno predsjednika Vlatkovića i u njegovom kabinetu predali pisanu predstavku u kojoj su ponovili stav da oni ostaju pri svom ranijem zahtjevu. Iskrenog ti srca prizna i na što nisam ponosan, sve ovo što jesam stavljam u tvoj dlan. Iako te nisam dostojan, mrljom grijeha okovan, operi mi srce da samo tebi pripadam. Ti si svjetlo mojoj tami, ti si istina u laži, za svaki poraz ti si pobjeda. Hriv si utvrda i nada, al nekad lice sakrivaš, jer neke bitke moram proći sam. I sve što mi daruješ i što me raduje, tebi duguje. Od svih oslobodi me, da tako postane slobodan za sve. Nemoćima ti si snaga, tvoja blizina odmara, daj mi da vidim da jedini si spas. Jer ti si svjetlo mojoj tami, ti si istina u laži, za svaki poraz ti si pobjeda. Hriv si utvrda i nada, al nekad lice sakrivaš, jer neke bitke moram proći sam. I sve što mi daruješ i što me raduje, tebi slobodi me, da tako postanem slobodan za sve. Sve što mi daruješ i što me raduje, tebi duguje. Od svih oslobodi me, da tako postane slobodan za sve. Malo više od dva mjeseca kasnije došla je iz Sarajeva u samostan komisija Savjeta za socijalnu politiku koju je predvodio gospodin Gojko Guzina. S upravom samostana članovi komisije su na sastanku održanom 10. prosinca ponovno pregovarali o sklapanju ugovora. U ime samostana pregovore su vodili Frabono Ostojić i Gvardijan Frakruno.
Nakon dugog raspravljanja, predstavnici samostana iznijeli su komisiji svoj definitivan odgovor od koga nisu htjeli odstupiti. Odgovor se naime odnosio na dvije bitne stvari. Prvo, samostan bezuvjetno traži tri sobe i mali prostor na tavanu. Drugo, uprava samostana ne prima na sebe nikakve troškove za popravak samostana, ako armija, koja je 5 godina zaposjedala samostan, sve gospodarske zgrade i sve okolno zemljište, ne plati samostanu učinjene štete. Ako armija nadoknadi, odnosno isplati neki iznos da se samostan dovede u useljivo stanje, kao što je prigodom primanja samostana i obećala, onda će se eventualno primljeni iznos novca razdijeliti između savjeta i samostana već prema veličini prostora koji drže samostan i dom. Iako ni konačno rješenje ugovora nije bilo pravedno za žitelje samostana, on je po odobrenju Franjevačkog provincijalata u Sarajevu ipak potpisan 14. veljače 1957. godine. Po ugovoru fratri su dobili još samo 2 sobe, a tražili su barem 4. Kad se kaže da je i ova redakcija ugovora za fratri nepravedna, misli se na to da ne samo da nisu dobili što su tražili, nego da ih se i dalje tereti ogromnim iznosom novca koji je savjet utrošio za popravak zgrada, a koje su uništile jedinice Jugoslavenske narodne armije. Jedinice su 5 godina koristile zgradu samostana, sve gospodarske zgrade i sve zemljište u neposrednoj blizini zgrada, a da nisu platile ni dinara zakupnine. Ugovor smo potpisali jer smo morali, a i da se jednom izađe iz ovoga bespravnog stanja. Nedvosmislen je komentar samostanskog kroničara. Kolijevka moga mjesta su vrta, u naručju šume bilo mu kuca, i pogled stalno stanovniku puca, na prošlost slavnu okršaja tvrda. Ponosno nad njim još stari grad diše, bosanskih kraljeva prošlosti priča, veliku ljubav u jaka veliča, da oni za narod sve i slaviše. Uvijek po strani gdje je noć u danju, samostan drevni s crkom svete gate, i kroz stoljeća mnogi njoj se srate, da ispune želju života sanju. I jedna je obitelj naše mjesto, oni se traže i na kraj svijeta, deševljaka ljubav, ponosno cvjeta, osjećaj njegov, nikad nije presto, jer kreševljaka ljubav, ponosno cvjeta, osjećaj njegov, nikad nije presto. Dok još ugovor nije bio ni potpisan, u dom su 20. siječnja 1956. došle časne sestre Franjevke i njihove kandidatkinje, njih ukupno 8, koje će voditi nadzor nad djecom, čistiti i uređivati prostorije. Točno 10 dana kasnije, 30. siječnja, smješteno je u dom prvih 20 bolesne djece. Kasnije je njihov broj porastao. Sredinom rujna
1959. godine došlo je do male izmjene ugovora sa Savjetom za narodno zdravlje u Sarajevu, odnosno s upravom Doma za bolesnu mušku mladež u Kraševu. Na fratarsko traženje i molbu predsjednik Republičke vjerske komisije Todo Kurtović odobrio je da uprava doma ustupi fratrima još dvije sobe za njihove potrebe. Tako su oni dobili jednu sobu na prvom, a drugu na drugom katu. Uz to se smanjuje najamnina mjesečno za 1000 dinara. Početkom 1961. godine počelo se pomalo pripravljati teren da dom za bolesnu djecu napusti samostalno. Naime, na jednom važnom sastanku na kojem su se okupili brojni ugledni ljudi iz okolice Kreševa, pomenuo je gvardijan fra Alojzije Misilo kako ugovor o zakupu prostorija u samostanu između uprave samostana i Savjeta za socijalnu zaštitu Narodne Republike Bosne i Hercegovine ističe 10. travnja 1964. Budući da je Savjet namjeravao za potrebe doma graditi sebi zgradu malo niže od Kreševa prema polju i u tu su svrhu već bile poduzete potrebne predradnje, zaključak je sastanka bio da se zamole nadležne narodne vlasti kako bi se pomogla izgradnja novoga doma i urgira ispražnjenje prostorija u samostanu. Ova je tema bila središnja i u nekoliko sljedećih susreta, odnosno razgovora koji su vođeni između predstavnika samostana i predstavnika Komisije za vjerska pitanja, odnosno Savjeta za socijalnu zaštitu. Predstavnici samostana napose su iznijeli gostima namjeru gradnje crkve u proljeće 1962. zbog čega su prisiljeni tražiti ispražnjenje samostana u cijelosti s danom 31. ožujka 1963. Predstavnici Savjeta su pokazali dobru volju, uvidjeli i priznali opravdanost fratarskih zahtjeva, te im obećali da će učiniti sve što je moguće. Vjerojatno su nešto i učinili, pa je 17. travnja 1963. nakon 8 godina iz Kreševskog samostana konačno iselio dom za bolesnu mušku mladež. Dan iseljenja doma prokomentirao je samostanski kroničar ovako: važan je ovaj dan za naš samostan. Po ugovoru sa Savjetom za socijalnu politiku Narodne Republike Bosne i Hercegovine imali bi pravo ostati još nepune dvije godine, ali nam je uspjelo da ranije, prije isteka ugovornog roka, dobijemo cijelu samostanovsku zgradu, a što nam je bilo nužno potrebno radi namjeravane gradnje crkve. Tako smo konačno, nakon toliko godina, dobili u naš posjed i samostan i gospodarske zgrade i cijelu bašću. Dom za bolesnu mladež odselio je iz Franjevačkog samostana u Kreševu u jednu veću zgradu u Dusini u Župi Deževice. Smrti okružiše me, prestraviše bujce pogubne, užad podzemlja sputiše me, smrtonosne zamke padoše na me. Spase moj Bože.
srećem štite moj. U nevolji zazvah Jahvu Gospoda svog, Bogu svome zavapih ja. I svoga hrama začumi zov, do ušiju mu doprije vapaj moj. Spase moj, Bože moj, moja hridino, kojoj se utječem, štite posti spase moj. Bože moj, moja pećino, kojoj se utječem, štite moj. Ljubim te, Jahve, moja hridino, kreposti spase moj. Bože moj, moja pećino, kojoj se utječe, savjetovavši se s uglednim članovima svoje uže franjevačke zajednice, uprava samostana je preko svoga odvjetnika doktora Ebnera iz Sarajeva podnijela nadležnom sudu tužbu protiv Jugoslavenske narodne armije, tražeći da ona ispuni svoja obećanja i obveze, da samostanu nadoknadi učinjenu štetu i da isplati troškove za popravak zgrade. Istodobno, dok su trajali nagađanja i nesporazumi sa Savjetom za socijalnu zaštitu, uprava je, zajedno s Frabonom Ostojićem i Fravladom Karlovićem, u nekoliko navrata i pisanim predstavkama i osobnim posjetima najvišim republičkim predstavnicima predstavljala vrlo teško stanje samostana, upozoravala na nepravde i nezakonite postupke koji se čine samostanu, tražila njihovu intervenciju i pomoć. Njihovo uporno traženje pravde nije ostalo bez uspjeha. Rješenjem Republičkog izvršnog vijeća, odnosno samog predsjednika Skupštine Bosne i Hercegovine, gospodina Đure Pucara Starog, određeno je: prvo, da se samostanu za petogodišnje stanovanje Jugoslavenske armije dodijeli odšteta u iznosu od 1.080.000 dinara. Drugo, da se upravi samostana isplati iznos od 250.000 dinara za popravke koje je ona izvršila u onom dijelu samostana u kojem fratri stanuju. Treće, da savjet, odnosno uprava doma, od 1. lipnja 1957. plaća samostanu najamninu od 30.000 dinara mjesečno. I četvrto, da savjet, odnosno uprava doma,
nema prava na bilo kakva potraživanja od samostana za izvršene popravke i adaptacije u dijelu zgrade koji zauzima dom. Da se jednom ta neugodna stvar privede kraju, fratri su pristali na gornje rješenje. Nakon ovog rješenja i fratarskog pristanka, povučena je tužba koja je predana protiv Jugoslavenske armije, a za koju još nije bilo ni zakazano ročište. Razlila si se po meni poput proljetne kiše odjednom. Sa križa pala si predragocjena krvi. Pustila si tokove žila Kristovih da bi se prelila u nove tokove korita nova. Ispunila ih vodama života. Obale su moje zelene sada i košulja moja sada je bijela, duša zdrava. Sad idem kamo god me zoveš, pratim samo korake tvoje. Obale su moje zelene sada i košulja moja sada je bijela, duša zdrava. Sad idem kamo god me zoveš, pratim samo korake tvoje. Si se po meni poput proljetne kiše odjednom.
križa pala si predragocjena krvi Kristova. U prijepodnevnim satima 10. ožujka 1962. došla su u samostan dva službenika općine Kraševo. Jedan je od njih bio geometar, a došli su s nakanom da premjere zgradu samostana i teren oko njega. Mjere su im trebale, budući da se namjeravalo nacionalizirati veći dio zgrade, to jest onaj dio u kome je bio smješten dom za bolesnu mušku mladež. Mjerenju su bili nazočni fra Alojzije i fra Kruno Misilo, koji službenicima, kao podređenima, nisu pravili nikakve smetnje da obave ono za što su od svojih nadređenih dobili nalog. Ne uvažavajući fratarske razloge, zahtjeve i prigovore koji su se odnosili na namjeravanu nacionalizaciju samostana, domaća komisija za nacionalizaciju 7. listopada 1959. prosljeđuje predmet Komisiji za nacionalizaciju Republičkom izvršnom vijeću Narodne Republike Bosne i Hercegovine i izjavljuje da veći dio samostana, to jest onaj dio u kome je smješten dom, treba nacionalizirati. Republička je komisija 16. rujna 1960. samo potvrdila ispravnost postupka Kreševske općinske komisije. Na takvo ponašanje Republičke komisije za nacionalizaciju uputili su članovi uprave samostana svoju predstavku Izvršnom vijeću Narodne Republike Bosne i Hercegovine, odnosno predsjedniku Komisije za vjerska pitanja. U njoj su u najkraćim crtama predstavili zasluge članova svoga samostana u prošlosti na kulturnom, političkom, nacionalnom, socijalnom, prosvjetnom i zdravstvenom području, kao i njihove zasluge za vrijeme Drugog svjetskog rata. Naglasili su da je ovom samostanu priznat povijesni značaj, pa da se zbog ove okolnosti samostan ne može nacionalizirati. Spomenuto je kako je inventar samostana za vrijeme rata u cijelosti nastradao, odnosno da je odnesen. Navedeno je također da su samostanom odmah nakon svršetka rata stalno nastavale razne ustanove, da je bio najprije oporavilište za bolesnu djecu i mladež, onda vojarna jedinicama armije kroz 5 godina i konačno dom za imbecilnu mušku mladež. Sve se to događalo protiv volje stanovnika i vlasnika samostana i bez odgovarajuće nadoknade. Osim ovoga pisanog podneska, cijeli je predmet i usmeno u Izvršnom vijeću još opširnije iznesen. Nakon toga je predstavnik Izvršnog vijeća, odnosno predsjednik Komisije za vjerska pitanja Narodne Republike Bosne i Hercegovine, uvjeravao fratre da su svi samostani, župni stanovi, parohijska zdanja i slično po odluci Izvršnog vijeća Narodne Republike Bosne i Hercegovine izuzeti od nacionalizacije, pa je tako izuzet i Kreševski samostan. Da se fratri ne bi trebali plašiti, da je to neka zabuna i da predsjednik Narodnog općinskog odbora Kreševo ne može imati u tome pothvatu nikakva udjela. I doista, predsjednik Narodnog odbora općine Kreševo izjavio je sutradan da mu od svega toga ništa nije poznato i usmeno se ispričao upravi samostana zbog takvog postupka općinske komisije za nacionalizaciju, koja je, kako je predsjednik rekao, to radila potpuno samostalno, bez njegova znanja. A kao sretno finale cijeloga ovoga slučaja je dopis Komisije za nacionalizaciju pri Izvršnom vijeću Narodne Republike Bosne i Hercegovine od 23. rujna 1962. u kojem stoji da se zahtjev općine Kreševo odbija. Evo,
poštovani slušatelji Radio Marije. Nakon što je sretno okončan neuspio pokušaj nacionalizacije samostana i posebice nakon iseljenja iz njega doma za djecu s posebnim potrebama, mogli su kreševski fratri u prvim danima svibnja 1963. pristupiti najpotrebnijem uređivanju, krečenju i drugim popravcima u dijelu samostana koji su nastavali pitomci i osoblje doma. Kada su to završili, izveden je novi razmještaj u samostanskim prostorijama i useljenje braće. Do sljedeće emisije za 15 dana želim vam svima mir i dobro.